Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ne bude li pravednost vaša veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne nećete ući u kraljestvo nebesko. Čuli ste da je rečeno starima ne ubij. Tko ubije, bit će podvrgnut sudu. Ja vam kažem, svaki koji se srdi na brata svoga, bit će podvrgnut sudu. Ako tko bratu rekne glupane, bit će podvrgnut vijeću. Ako tko reče luđače, bit će podvrgnut ognju vatrenom. Ako dakle prinosiš dar na žrtvenik, pa se ondje sjetiš da tvoj brat ima nešto protiv tebe, ostavi dar ondje pred žrtvenikom, idi i najprije se izmiri s bratom, pa onda dođi i prinesi dar. Nagodi se brzo s protivnikom, dok si još s njim na putu, da te protivnik ne preda sucu, a sudac tamničar, pa da te ne bace u tamnicu. Zaista kažem ti, nećeš izići odande dok ne isplatiš do posljednjeg novčića. Riječ Gospodnja. Izvolite se isto. Draga braćo i sestre, razmatrajući život svetog Ante Padovanskog, možemo i takako primijetiti kako sveti Ante nije poznat samo po čudesima, nešto što ga čini velikim, nešto što ga čini poznati. Sveti Ante je prije svega poznat po jako direktnim, gorljivim propovjedima, u kojima je bez okolišavanja, bez suzdržavanja znao jasno ukazati na mnoge izazove biti kršćan. I pri tome je znao biti nemilosrdan. Zanimljivo kako danas postoji mnoštvo pobožnosti svetom Anti, koje su prevedene na mnoge jezike, ali rijetki se usuđuju prevoditi, čitati, iščitavati propovjedi svetog Ante. Sveti Ante u crkvenom naučiteljstvu je, to jest u crkvenom uređenju, ne samo proglašen svecem, kako bi se popularno reklo, čitavog svijeta, nego je proglašen naučiteljem crkve. Onim koji je, propovjedajući gorljivo riječ Božju, poučavao silno mnoštvo pravim vrijednostima. Svetog Antu mnogi povezuju sa milošću pronalaska izgubljene stvari. No, sveti Ante je najviše bio poznat po traganju izgubljenih duša, po traganju izgubljenih ljudi. Svetog Antu isto tako mnogi povezuju sa kruhom, sa pomoću siromasima. Ali njegove propovjedi su bile usmjerene na takav način da je poticao ljude da Bogu na slavu pomažu potrebnima. Što mi koji se volimo zvati štovateljima svetog Ante, koji tragamo za načinom molitve svetom Anti, nego zamisliti se i zbilja potruditi se pronaći, a one su dostupne, propovjedi svetog Ante, njih iščitavati i u tom iščitavanju rasti. Na taj način ne samo da ostanemo površni pobožnici ili oni koji smo okupljeni oko lika svetog Ante, nego oni koji će slijedeći primjer svetog Ante iznad svega raditi na svojoj duši, na svojim riječima,
na svojim djelima, na svojim odnosima. Riječi današnjeg evanđelja su poprilično direktne. Isus kaže: ne bude li vaša pravednost veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne nećete ući u kraljestvo nebesko. Pazite, pismoznanci i farizeji smatrali su se savršenima. A Isus, govoreći svojim učenicima, u tom smislu možemo istinski i sebe prepoznati Isusovim učenikom, Isusovim krštenikom, Isusovim suradnikom, Isus direktno ne samo govori onim učenicima, nego govori danas meni i tebi. Kakav odnos trebamo imati? U kolikoj mjeri se trebamo mijenjati? U kolikoj mjeri primjećivati ne samo tuđe pogreške, nego prvenstveno svoje? I na taj način graditi odnos. Vjerujem da je upravo ovaj evanđelski odlomak itekako značio svetom Anti. Radeći na sebi, stvarao je polog rada na drugima. Ispravljajući sebe, stvarao je polazišnu točku s kojom je mogao svojim slušateljima, svojim pratiteljima, pravilno tumačeći riječ Božju, odgajati njihov kršćanski duh. Kamo sreće kada bi, brate i sestro, i mi, slijedeći primjer svetog Ante, primjećivali mnoštvo primjera u kojima nas Isus čeka, u kojim nas Isus poučava, u kojima nas Isus opominje, u kojima nas Isus usmjerava jedne na druge. Da bi u takvom odnosu, istinski, mijenjajući sebe, primijetili tek potom potrebu mijenjati drugoga. Tako neka bude. Amen.